Kažem, nekad je stvar tramvajske infrastrukture, nekad je stvar isto tako i ljudske greške. Imamo jako puno i novih vozača, mladih vozača. Znate da su vozači u ZET-u deficitarna kadar, a da mogu otići na veće plaće u austrijske i njemačke gradove, da postoje čak agencije koje se bave time da ih privuku da odu iz Zagreba u druge europske gradove na veće plaće. I zbog toga smo i povećali koeficijente svim vozačima u ZET-u, a zbog toga smo i povećali osnovicu svim zaposlenicima ZET-a prije nekoliko mjeseci, kako bi zadržali zapravo vozače. Međutim, činjenica je da imamo isto tako veliko zapošljavanje vozača i nekad imamo i nove vozače, nekad je stvar greška, a nekad je stvar doista stare tramvajske infrastrukture, koja se isto tako nije dovoljno dinamikom obnavljala, što sada isto tako rješavamo. Mi ne možemo, to vam je valjda jasno, na 10 mjesta u isto vrijeme obnavljati tramvajsku infrastrukturu, jer bi to značilo zapravo da bi imali ogromne probleme u javnom prijevozu grada Zagreba. Isto kao što ne možemo sve mostove u isto vrijeme obnavljati, možemo jedan po jedan. Tako isto i sa tramvajskim prugama, nažalost se tu nije ulagalo dovoljno kada se trebalo, kao i u vozni park, i sada to rješavamo najbrže što možemo, a da to ne poremeti cijeli javni prijevoz grada.